podjeli plan napraviti ulicu, gdje je isto tu projekat je pri kraju, oko škole, gdje bi ujedno maknuli djecu iz same prometnice, oni se vamo čekaju pred općinom, tu nam stoje tri autobusa djeca čekaju autobus prema svojoj kući, gdje je zbilja prometno i opasno djecu, znamo da može svaki u igri nesvjesno istrčati na cestu i na strada. To su dobili isto od sredstva ministarstva, odnosno od sredstva policije, prometa za prometnu signalizaciju, gdje će vozače upozoravati da trebaju smanjiti brzinu i da moraju biti oprezni. Pa evo, ne bi više duljio, pa još jednom svim svojim žiteljima, jedan dan općine i zahvaljujem se svima koji su došli sa nama proslaviti ovaj naš dan. E, hvala lijepo. Zahvaljujem se načelniku na njegovom izlaganju. Sada bi pozvao gospodina Tomislav Pavličić, načelnik Velikog Gržeca, da se obrati ispred gradonačelnika i načelnika općina.